kokpit plovila Marex 375 se ulazi preko prostranog ulaza s desne strane koji se zatvara solidnim vratima. Kokpit je prostan, a tu se ističe sklopivi stolić od tikovine okružen tapeciranim dijelom za sjedenje, ispod kojeg se opet nalaze spremišta. Posvećenost detaljima i ovdje se zamjećuje. Prvenstveno odabiru materijala i boja za oblaganje prostora za sjedenje, ali i u opremanju sjedala koja su ujedno i poklopci spremišta opremljena jakim amortizerima, koji otvaranje čine lakim i sigurnim. Ispod poda kokpita nalazi se strojarnica, dovoljno velika da omogućuje maksimalne mogućnosti odabiru pogonskih agregata, ali i ugradnje dodatne opreme, poput generatora, klimatizacijskog uređaja itd. Iz kokpita se sigurno i jednostavno dolazi do pramčanog dijela palube. Iako zbog smještaja kauča u kokpitu nisu istovremeno riješeni prolazi iz kokpita na šetnicu, širina i dovoljan broj rukohvata omogućuju siguran pristup na kraj krmenog dijela. To se pokazalo posebno dobro prilikom rada s priveznim konopima pri isplovljavanju, odnosno uplovljavanju. Pramčani dio opremljen je udobnim jastucima za izležavanje na suncu, a u samom prostoru nalazi se prostrani sidreni gavon.